Dobar dan, draga djeco i roditelji. Sve vas lijepo pozdravljamo iz vrtića Maslača Petrijevci. Danas su sa vama odgojiteljice Marta, Dajana i ja sam Anela. Danas smo za vas pripremili dvije aktivnosti za razvoj fine motorike. Fina motorika je važna za izvođenje svakodnevnih zadataka koje mi odrasli izvodimo s lakoćom, a djeca to uče od rođenja i moraju vježbavati kroz zabavne aktivnosti i kroz igru. Mi ćemo vam danas pokazati dvije aktivnosti za razvoj fine motorike. Za ovu prvu aktivnost su nam potrebni posuda, čepovi, štapići, mogu biti i drvene kuhače i vrč s vodom. Igra može početi. Da vidimo tko će pobijediti. U ovoj igri pobjednik je onaj koji je uspio uloviti više čepova. Za našu drugu aktivnost potrebne su nam slamke koje ćemo izrezati, vezice ili špage i možemo početi.